Teške su suze potekle ko rijeka, zašto se piše povijest iz početka? Mi smo Lelek, grupa od 5 djevojaka koje pjevaju pop etno glazbu. Trenutak kad su nas proglasili za pobjednice Dore, mislim da je bio jako emocionalan, to se moglo vidjeti iz naših reakcija, ali jedna emocija bi bila sreća i šok u isto vrijeme, ali suze su išle na sve strane. Dita je čak i srušila kauč na kojem smo sjedile. Nismo to zapravo očekivale, htjele smo da se to desi, zato smo i drugi put došli na Dvar. Prvih tjedan dana bilo nam je sve nadrealno kad smo pobjedile, ali kad su počele probe vokalne, a počele su vrlo brzo, baš smo komentirale da sad imamo osjećaj da smo ponovo svoje i da radimo ono zbog čega smo i ovdje. Točno smo zamislile pjesmu sa našim glasovima kako bi zvučala. Vidjele smo ju na pozornici Dore, sanjale smo da će biti na pozornici Eurovizije i od starta nam je bila jasna tema i zašto je odlično da pjevamo tu pjesmu, zašto je potrebno da ta pjesma postoji i ekstremno smo ponosne da ju danas pjevamo. Evo, meni je ta pjesma, taj neki moment mi je vladao i na Dori, kao da nije s ovog svijeta, zato što je i Andromeda i potpuno mi je odvojena od cijelog životnog iskustva i neka kao oda ženama, tako ja na nju gledam i ta neka slika mi je ajmo reći pred očima. Kad ja zatvorim oči i kad je slušam, nekako je osjećaj nekakvog uzdizanja, kao da ti samo odlaziš s ovog svijeta na neki način. Kao, pjesma je stvarno prekrasna i filmska i takav osjećaj nekako i budi i koliko god da sam je puta poslušala, svaki put se naježim kad je slušam ponovno, tako da baš je nekakav jako lijep osjećaj. Uzmi me sebi, kraljice zemljo. Isuse Bože, ja sam s ove strane, a nisam gledatelj. Ja ne sjedim sad u sredinom 5. mjeseca sa svojim prijateljima i gledam Euroviziju, nego ja sad idem tamo. Svi navijaju za nas i žele da to uspije i da stvarno predstavimo Hrvatsku onako, da ljudi budu ponosni na to. Vjerujem da nam je svima jako stalo do toga i voljela bi odnosno znam da će nas to držati prije samog odlaska na pozornicu i eto, da se sjetimo tih ljudi koji su uz nas i koji će sad kad mi izađemo osjetiti emociju uz Andromedu zajedno s nama. Do svega nam je jednako stalo i sve je jednako važno da bi nastup izgledao onako kako mi želimo da izgleda. A koliko nam je i zahtjevno, toliko i uživamo u svim tim trenucima i pokušavamo upiti sve najbolje iz tih trenutaka da kad stanemo na tu eurovizijsku pozornicu baš možemo uživati i živjeti kroz tu pjesmu i kroz taj nastup. Penjemo se na pozornicu i ja iskreno ne mogu zamisliti taj osjećaj još. I padamo u nesvijest. Nemoj to govoriti. Molim te. Ovo je bila šala. Nadamo se da se to neće dogoditi. Ja očekujem toliko. Svi nam govore da nakon Eurosonga da pazimo da ne padnemo u neku post-eurovizijsku depresiju. Jer je to ogroman stage, ogromna publika i nešto što svaki izvođač i svaki pjevač za sebe želi doživjeti. Uopće ne želim razmišljati o tome šta želim osjetiti. Baš jedva čekam stati prvi put na tu pozornicu i vidjeti koja će mi se prva emocija pojaviti. Dok pališ svijeću, pitaj svoju baku, zašto je kćeri rađala u strahu, zašto su mnogi odabrali groblje, nisu naše majke iznjedrile roblje. Ja bih samo htjela preporučiti mladima da idu ostvariti svoje snove. Koliko god da misle da je nemoguće, jer sve jedna od nas je stvarno mislila da je nemoguće i sad smo tu di jesmo. Možda je to bio samo splet okolnosti, možda je bila sreća, ali opet
ne možeš znati dok ne pokušaš. Idi, ustani se, okušaj se u tome i ko zna, možda jednog dana Budeš dođeš na Eurosong. Uzmi me sebi.